E, pozdrav dragi ljudi, evo nismo se vidjeli ni čuli neko vrijeme, nije me bilo, nisam objavljivao ništa što se tiče La Case, ali sam radio na tome i unaprijed se ispričavam, evo komentari su mi isključeni na YouTube-u, nemam pojma, neka greška mi se stvori u objavljivanju, ali ti ja bi to što prije ovoga riješiti, napraviti, tako da čujem i vaše komentare. Ono što smo mi radili na La Casi smo trenutno je zatvorili jer puše da možemo raditi u njoj i koristili smo one ploče sive ako se sjećate, tako da La Casa sad ljudi moji izgleda ovako. Znači zatvorili smo s onim pločama što nismo znali što ćemo. Ima puno toga, stvarno me nije bilo, bio sam u poslu velikom nekome. I evo ljudi, znači sad La Casa izgleda ovako. Da, sigurno vam je čuđenje sada. Evo vidite. Znači, ovo je bio onaj zid gdje su bila ona garažna vrata. Garažna vrata smo prodali i od te prodaje smo kupili boju i ofarbali smo boju i spreve. I ovaj zid smo ukrašavali, znači sve ručno. Klesanje u 3D-u je napravljen. Evo, ne znam koliko se vidi, ali sve je ručno rađeno, jel? To je bio neki zid od neke stare žbuke, onda sam to sa čekićem sam sve klesa. I tu smo ubacili, ovdje je bio onaj kanal, to smo pokrili sa umjetnom travom. Onda tu smo počeli dovoziti neki starinski namještaj. Tu smo počeli dovoziti neki starinski namještaj, još nam treba doći kauč i to sve. Ovaj šank smo jučer radili, imam i video kako smo ga radili, pa ću to sve objaviti. Iskoristili smo neke stare grede i ovo nam je ona bila ploča, to će se crtati. Predviđeno je znači da bude sa šanka ovakav prostor, ali u subotu kroz 2 dana nam dolazi staklena stijena. Tako da će biti pogled puno bolji. Evo da bacite pogled još jedan put s ove strane. Znači, šank što smo uvijek govorili da će biti tamo kod prozora. Vamo ćemo napraviti neki DJ pult, tamo gdje je sada onaj namještaj. Tu ćemo ostaviti ovaj stol, a ovdje u ovom dijelu ćemo napraviti neki lounge. Stavit ćemo kauče, 2 fotelje, imamo neke vintage, tako da će se u ovome prostoru moći jedno 20 osoba lipo zabaviti. Imat će di sisti, imat će neki, bit će i DJ pult za DJ-a. Vamo za šank, brate, stane 6-7 ljudi koji će moći piti, vamo u ovoj lounge zoni, ovdje će moći stati još 5-6 ljudi, tako da ćeš u La Casi del Ciriakos moći sisti ko čovjek, uživa ko čovjek, piti ko čovjek, plesat ko čovjek. Eto, trenutno na koliko smo para potrošili na sve ovo je možda negdje oko 500 kuna i to je išlo samo za spreve i boju za ovaj zid i ovaj strop. Od dekoracije što smo počeli koristiti jest ova drva. Znači u Raštanima je bio ovo lito požar, imali smo tamo jednu šumu koja je izgorila i iz te šume znači potječe ova dekoracija. Eto, to je hrastovina ili nešto hrastovina, nešto šmrike. Cijeli prostor ćemo ukrasiti sa detaljima tipa ovakvim. Ovu sliku je crtala moja žena. Tako da ona će još crtati ostale zidove i ovaj šank. Eto ljudi, kaže nije me dugo bilo, ispričavam se na tome, sad ću se potruditi objavljivati češće videa.
I probat ću riješiti ovu tipku u komentare da mi dozvoli i pa da mogu čuti vaša mišljenja, što vi mislite o tome i eto, pratite na Instagramu La Casa del Ciriacos, plan je otvoriti sada za proljeće. Ovo je ta terasa ispred, koja će biti cijela u lampicama i stavit ćemo cijelom terasom umjetnu travu. Stavit ćemo lampice i tu ćemo staviti stol za 100 ljudi. Eto. Bogu hvala, dobro ide. Evo, htio sam vam reći jednu možda stvar. Ako imate neki san, ako imate neku viziju nečega što baš želite ostvariti, nemojte se ograničavati s tim da su vam potrebne pare da bi to ostvarili i tako gubiti vrijeme razmišljajući o tome. Probajte otvoriti malo oči, vidite što ima oko vas. Sve oko vas je novac. Tako pa vidite što se može iskombinirati, kako se može iskombinirati, ali budite ustrajni u onome što želite. Evo, počeli smo objavljivati ova videa za La Casu prije, znači u 12. mjesecu, u 11. mjesecu, evo sad je prvi mjesec i imamo nekakav pomak. Eto, imamo nekakav pomak. Bitno da se radi. A na ovome mjestu ćemo raditi podcaste. Snimat ćemo podcaste, dovodit ćemo malo u goste ove DJ-eve, ljude s kojima sam radio dok sam svirao u klubovima. I tako moće vam oni ispričati svoju priču, kako su oni počeli tako bez para od nule, eto, i kako su bar krenili na put prema nečemu. Eto pa, hrabro ljudi, neka sve vas koji gledate ovaj video, evo, nek vam Bog da obilje mira, sreće, radosti i blagoslova. Čujemo se i vidimo se u sljedećem videu.